Dan svima. Evo, ja sam ovih dana dobio brojne pozive od naših ljudi koji se nalaze u inozemstvu i žale se na ponašanje porezne uprave, pa sam se htio osvrnuti na ovaj takozvani lov na hrvatske radnike izvan Hrvatske. Dakle, imamo vladinu politiku koja istovremeno nudi poticaje za njihov povratak, a s druge strane politika porezne uprave ih tjera neke da čak se odreknu ili razmišljaju da se odreknu hrvatskog državljanstva. Dakle, oni nisu napustili Hrvatsku da bi izbjegli plaćanje poreza. Oni su otišli da bi ekonomski preživjeli i prehranili svoje obitelji. Na kraju krajeva i Hrvatska ima korist od toga, pogotovo ako su odijeljene obitelji od transfera. Međutim, ono što brine je to što gdje država želi biti efikasna, kao u ovom slučaju, stvari se brzo rješavaju. Gdje građani zaista ovise o javnoj upravi, primjerice u obnovi, tu države nema. Dakle, kad bi država istom efikasnošću rješavala obnovu na Banovini, već bi bilo sve obnovljeno, kao u gradu Zagrebu. Prema tome, ovo i dalje razotkriva zapravo taj maćehinski odnos naših institucija prema vlastitim državama, prema vlastitim građanima, i apeliram još jednom da se promijeni mentalitet u vladajućim strukturama. Dakle, dosta je bilo ovakvog tlačenja vlastitih ljudi, ništa nisu krivo napravili, brojni od njih plaćaju uredno poreze u tim državama gdje se nalaze, i sad bi Hrvatska, jer su ovdje stope nešto više, naplatila razliku, na primjer. Prema tome, mislim da treba okrenuti ploču i priznati da jednostavno naš model upravljanja ne odgovara potrebama naših ljudi, umjesto da nudi ovako poticaje koje nikoga ne zanimaju da se vrate, trebalo bi, pa gotovo u HDZ-u, promijeniti pristup i zapravo smanjiti utjecaj politike na naše živote, i to bi eventualno došlo do pomaka i povratak nekih ljudi. Hvala.